To su znakovi bulimije. Pojedinci s bulimijom, također poznati kao bulimija nervoza, često poduzimaju ekstremne mjere kako bi prikrili svoje prisiljevanje na Binging i čišćenje. Vremenom, ovaj ozbiljan poremećaj prehrane postaje sve teži za prikrivanje emocionalnih i fizičkih učinaka. Pretežno na mlade žene, početak bolesti može biti pod utjecajem raznih fizioloških društvenih i osobnih čimbenika bulimici mogu u početku pokazati znakove upozorenja koji se s vremenom mogu zamijeniti dramatičnim i potencijalno opasnim za život fizičke posljedice koje se pogoršavaju bez liječenja znakovi bulimije često se vrte oko usvojenog misaonog procesa koji dosljedno odražava preokupaciju pojedinca slikom o sebi dijetom i težinom. Oni koji posjeduju takve obsesije često pokazuju dodatne znakove bulimije koji često uključuju preokupaciju potrošnjom hrane i brojanje kalorija koje graniče s tjeskobom i nezdravim strahom od obivanja na težini. Osim toga, Obsesija težinom i oblikom tijela koja zahtjeva korištenje i zlouporabu tableta za dijetu, laksativa i pilula za vodu kako bi se olakšala gubitak težine može biti znak bulinije. Kako bi upotpunili uporabu pilula i uobičajenog čišćenja, bulimični pojedinci mogu razviti štetnu obvezu vježbanja koja nadilazi odmor u slučaju bolesti ili ozljede. Nije neobičajeno da osoba s bulimijom doživi promjene osobnosti ili raspoloženja, uključujući tijeskobu, krivnju i depresiju. Neki pojedinci često razviju probleme zlouporabe opojnih sredstava koji mogu postati još izraženiji ako nisu u stanju djelovati protiv prisile. Biheviralni znakovi bulimije mogu uključivati usvajanje nekarakterističnih i ponekad nezakonitih radnji kako bi se olakšalo prisiljevanje na binging i čišćenje. Neki pojedinci mogu posegnuti za krađom ili krađom novca kako bi nadopunili svoju potrebu za hranom ili tabletama. Drugi mogu pokazati metodičko ponašanje, kao što je pokroviteljstvo različitih namirnica u različitim dijelovima grada kako bi prikrili svoje kompulzivno ponašanje. Znakovi bulimije često se manifestiraju u nečijim prehrambenim navikama, koje usvajaju značajke koje mogu poslužiti da upozore one bliske pojedincu da nešto nije u redu. Mnogi pojedinci s bulimijom mogu odlučiti jesti u privatnom prostoru kako ne bi izazvali sumnju. Ušuškana hrana, tajnovitost oko konzumacije hrane i ponovni ili opsežni postovi uobičajene su crvene zastave da nešto nije u redu. Oni koji se odluča jesti ispred drugih često će se odmah ili odmah nakon jela ispričati kako bi potražili kupalnicu kako bi se očistili. Uobičajeno je da pojedinci s bulimijom pokazuju izražene fluktuacije tjelesne težine, kao što je gubitak znatne količine težine u kratkom vremenskom razdoblju. Tijekom ranih stadija binginga i pročišćavanja, fizički znakovi bulimije mogu uključivati razvoj oteklina u obrazima i linije čeljusti. Opožavanje se obično javlja kao posljedica stresne na žlijezde slinovnice, krvne žile i sluznicu tijekom procesa pročišćavanja. Ponovno uvođenje želučanih kiselina u usnu šupljinu tijekom čišćenja često rezultira gubitkom zubne cakline i, na kraju krajem, propadanjem zuba. Meka tkiva usne šupljine također postaju upaljena i nadražena što dovodi do upale desni, a ponekad i do stvaranja ulceriranog tkiva. Kalumi se također mogu formirati na prstima i zglobovima ruku bulimije kao rezultat dosljedne uporabe tijekom čišćenja. S vremenom, binging i pročišćavanje iscrpljuju vrijedne hranjive tvari i elektrolite potrebne za pravilnu funkciju tijela žene koje su bulimije mogu doživjeti poremećaj menstrualnog ciklusa ili abnormalno krvarenje zbog kemijskog poremećaja koji bulimija neizravno uzrokuje u reproduktivnom sustavu. Stresna bulimija na tijelu može također izazvati letargiju neudobnosti u zglobovima i gubitak tonusa mišića. Dosljedno lišavanje kalija može dovesti do poremećaja poznato kao hipokalemija, koji, ako se ne liječi, može dovesti do hipertenzije i kognitivnog oštećenja. Ostali ozbiljni uvjeti koji mogu biti posljedica pothranjenosti izazvane bulimijom uključuju aritmije srca, pankreatitis i arterijske bolesti.